organizatore, pjevače, poznanike koje nisam dugo vidio, a vidim još nekoga koga dugo nisam vidio. Evo, Ige, lijepi pozdrav, samo jedna pjesmica, pa... Gdje se draga čobanica bila? To smo mi pjevali, ajde manja nekad davno, kada su čobance bile glavnije cure, sad nema više toga. To je bilo pa prošlo, lijepo. To je bilo juče bez mikrofona prije, znaš? A pa možda bi bilo i bolje bez vakih mikrofona da smo zapjeli, ali nema već. Još jedno će traženje.